Kad se vrijedne ruke slože, sve se može. Dokazale su to i mlade žene iz kampa Ušivak. Prvi put su izašle iz kampa i bile dio nečega, nečega velikog. Pravile su antibakterijske sapune i zaštitne maske za sve migrante i izbjeglice iz kampova Ušivak i Blažuj. Čast im je što mogu pomoći i drago što konačno izlaze među ljude. Teškim životima živjele su u matičnim državama. Sve što sada žele jeste miran i siguran san. Ni same nisu sigurne koliko su daleko od toga. Zbog svakodnevnog bombardovanja, 22-godišnja Marija Hajdari napustila je Afganistan prije 4 godine. Studirala je ginekologiju, imala planove. Sve napustila i krenula preko Bugarske da bi stigla u Bosnu i Hercegovinu. Na tom putu brojni izazovi. Hodala je kroz džunglu, gladna i žedna. Pješke je prelazila iz države u državu. U našoj živi 3 mjeseca. Putovali smo iz Afganistana do Bosne uz pauze. Na putu smo imali raznih problema, nekada s lokalnim stanovništvom, sa životinjama u džungli, s glađu, žeđu, novcem. U Bosni imam i dobre i loše iskustva. Pokušavali smo prijeći u Hrvatsku, ali vraćali su nas. Ovdje barem imamo sklonište, hranu i vodu. Mnogi nemaju ni to. Ovdje nas ne bombarduju. U kampu Ušivak živi s roditeljima, sestrom i trojicom braće. Jedan od njih se oženio u našoj zemlji. Iako žele put Njemačke, sretni su i ovdje. Sada je fokusirana na pravljenje antibakterijskih sapuna i kaže kako se osjeća korisno. Ova radionica je dobra jer nas barem na nekoliko sati odvrati od situacije u kojoj živimo. Skrene nam misli na nešto drugo. Ovdje imam priliku upoznati ljude, lično razgovarati s njima i vidjeti šta misle o meni. Nikada nisam imala priliku pričati ovako s Bosancima. Damija iz Iraka u našoj zemlji traži bolju budućnost za sebe i dijete. Svjesna je i situacije kroz koju prolazi lokalno stanovništvo. Sigurno nam mnogo pomaže ova radionica. Jesmo mi izgubili naše države, ali ovdje se ne osjećamo kao stranci. Osjećamo se sigurno. Izvinjavamo se ako su neki migranti napravili nered. Žao nam je. Vrijedne žene iz udruženja Ars Populi ugostile su ih i pokazale im kako da šiju maske. Da sad smo uradili jedno 800 komada maski. Imamo još da završimo taj projekat. Nadam se da će to biti uspješno, da će nas poslužiti zdravlje u ovom sad vremenu i da ćemo to završiti kako smo i naumile. Svako mjesec mi dijelimo besplatno, dakle uvid donacije po 400 tih sapuna i u Blažuju i u Ušivku i naravno isto tako i maske. A to je rad naših žena. A danas mi želimo da i one same budu samostalne u proizvodnji toga i one mogu u svom kampu buduće rad na tome. Ove vrijedne ruke za stotine migranata i izbjeglica prave 1200 sapuna i isto toliko zaštitnih maski, jer žele pomoći i pružiti ruku spasa kao što je i njima pružena.